Dobar dan, za dom spremni, dobar dan, spremni. Faljen Isus, navijeke za dom, spremni, za dom spremni, za dom spremni, za dom spremni. Toliko je postao normalan i svakodnevan da više nema smisla tumačiti je li to ustaški pozdrav, stari hrvatski pozdrav, poznati pozdrav u različitim zemljama, čak i na latinskom postoji i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, pozdrav je tu, toliko je narastao, nabubrio i još će neko vrijeme rasti dok ga neće biti dosta i njemu samome. Za dom spremni, susjed, za dom spremni, kolega, i tebi, sinko, spremni, susjed, spremni, spremni. S nostalgijom se sjećam kako smo tamo prije hrvatskog proljeća skrivečki pjevali Vilu Velebitu, koja danas izgleda tako bezazleno da su je svi zaboravili jer je izgubila sjaj konspiracije. Tada je bio vrhunac prilijepiti naljepnicu s hrvatskim grbom koja se mogla kupiti u trafici. Tada prva kockica, naravno, bila je crvene boje, a ono malo što se pričalo o prvom bijelom polju spadalo je tada samo u razgovoru o heraldici. Te kasnije veličalo se to prvo polje i dao mu se značaj koji mu ne pripada, jer s heraldičkog stajališta, dragom Bogu svejedno, potpuno je to isto. Ali kad od istoga napraviš iznimno, još kad začiniš s kojom kapljom ideologije, onda imaš priču koja miriši na legendu, a legendama nitko ne može odoljeti baš kao Gospodaru prstenova. 4 godine bio sam u Domovinskom ratu, promijenio sam više postrojbi i bio na raznim pozicijama, ali u tim mojim postrojbama nije se pozdravljalo za dom spremni. Krunica da, ali za dom spremni toliko je bio rijedak da je više spadao u kakvo spominjanje uz priče o kontekstu nego na pozdrav, a nehmoli na pozdrav koji bi pustio korijenje tada u Domovinskom ratu. Prosinac 1991. bio je prilično zahtjevan na ratištu. Tada nas je najviše izginulo u mojoj brigadi. Smjene su bile rijeđe nego inače, rotacije su bile malobrojne. Gruvanje, što bliže, što dalje, neprestane pucnjave iz automatskog naoružanja i milobacačkih granata smjenjivale su se u valovima. Dio postrojbe, mislim da se radilo o vodu, smjestio se u nekakvoj seoskoj školi nedaleko od crte razgraničenja. Bio sam u ekipi zapovjedništva brigade koja je obilazila raspoređene postrojbe. Sjećam se neke male učionice s pločom. Na ploči su bila zaljepljena pisma djece mojih suboraca, ispisana nevještom dječjom rukom i dječji crteži koji su borce podsjećali na obitelj. Rotacije s odlaskom kući na odmor su štekale, svatko je bio potreban na ratištu, ali sve je štimalo i funkcioniralo kako treba. Znali smo da se naši više od nas samih brinu za nas i boje se hoćemo li se vratiti i taj njihov osjećaj strepnje za nas bio je zapravo sav naš strah, puno jači od toga što nam se može dogoditi na bojišnici. Na toj istoj ploči netko je napisao, a nitko nije brisao, za doma spremni. Mislili su na rotaciju i na kratki odmor od ratišta i ništa drugo nisu imali na umu u tom ratnom životu na koji smo navikli kao da nikada nismo ni živjeli drugačije. Za doma spremni, bez ironije, bez ikakvih nakana osim želje da budu sa svojima koji su im poslali ta pisma još nevještom dječnom rukom napisana i crteže punih boja, sunca, zelenila, slobode, slobodnu našu Hrvatsku crtala su djeca i ti su nam crteži stvarali emociju kakvo ne može stvoriti ni jedno umjetničko djelo. Bog susjed, za dom spremni susjed, uskoro ćemo se tako pozdravljati jer ovi lijevi nisu našli niti će naći formulu da to preokrenu. Dapače, oni kao da imaju jedini smisao da se okome na ono što se događa oko nas i nisu svjesni da time, načinom kako to rade, zapravo provociraju stvari i da će me susjed pozdraviti za dom spremni samo iz kaprica
samo iz bunta na te smiješne saborske govore lijevih koji su davno već bez ikakve stvarne snage da riječi pretvore u djela. Fino im je, paše im onako iz Vladovine, bez barikada u kojima mogu dobiti po piksli i svojih ureda s dobrom klimom u ove vruće dane, samo pišu izjave koje potpisuje Hajdaš Dončić, a to nitko živ ne čuje. Nitko živ za to ne mari. Ima jedan kojega se čuje kad nešto kaže, to je Zoran Milanović, ali od njega očekivati da kaže nešto zašto ne bi dobio opću aklamaciju i lijevih i desnih, to kod našega predsjednika države ne postoji. Bon vivant koji bježi od izjašnjavanja dok njegovi glasači vape da se izjasni. Za tom, gospodin Milanović, spremni, odgovori on, još to duše malo srameće dok ne bude siguran da je to potpuno in i da se osjećaju ustašama oni koji zdrave sa za dom spremni. Za dom spremni, pozdravi me na stubištu susjed, spremni, kaže mu ja, sve je odjekivalo stubištem i pitam ga, susjed, jeste li vi ustaša? Ma kakav ustaša, naljutio se susjed, pa nisam se ukočio i digao desnicu, samo sam vas pristojno pozdravio, rekao je on. Nasmiješio sam se i za rasterak pozdravio sam susjeda. Za dom spremni, s olakšanjem mi je odgovorio, jer sada ja znam da on nije ustaša. Plenkoviću je to već manji problem s tim pozdravom nego Milanoviću. Spremni, kliče on, vidite koliko smo spremni da gradimo Hrvatsku. Nijedna vlada kao ove moje dvije i sada ova treća nije za Hrvatsku napravila kao moja. Ja i moje vlade. I stane Plenković nizati sve svoje uspjehe i dok se u silnom nabrajanju nije izgubio onaj njegov odlučni i muški spreman, baš kao da je bio u Domovinskom ratu. A ni on, ni Milanović Domovinskog rata prismrdili nisu. Ne osjećam se dobro, kaže mi jedan moj drugar, Srbin, suborac u Domovinskom ratu. Cijeli je rat proveo u Hrvatskoj odori baš kao i ja, kaže mi on. Nikada se nisam osjećao tako nesigurno, ni prije rata, ni za vrijeme rata u postrojbi, ni poslije rata. Slutim strašne stvari koje će se dogoditi i što da ja sada njemu kažem kad mu jači od mene ništa ne govore. Ne govori mu Milanović, Jandroković se doduše već odredio, a Plenković baš tamo gdje vidi bolju prođu ide. I što da mu kažem? A ja nešto, da mu ipak kažem, spomenem, kako smo se zajedno borili za hrvatsku slobodu. Sloboda neće dati da se ostvare neke nejasne crne slutnje. Rekao sam mu ko da držim neki govor. A što biste mu vi rekli, dragi gledatelji? Lako je meni s vama, ja sam hrvatski nacionalist u onom matoševskom smislu i pjevam pjesme hrvatskoj slobodi koju smo stvarali u ratu po gudurama i u neurednom ljudskom životu, kao što svaki rat neuredan život nosi. Dok su drugi grabili naprijed u stvaranju boljega života za svoje građane, oni tamo s one strane zapadnije granice, mi smo ratovali za slobodu. Razumijete vi te moje pjesme hrvatskoj slobodi, zato i jeste na ovome kanalu, ali što da odgovorim mom suborcu Srbinu koji je ginuo u odori vojnika za tu istu slobodu kao ja i kao vi, a sada ga drma neka strepnja da se neko zlo može dogoditi. Ma što se crno može dogoditi? Za dom spremni, kaže mu, pogledaj koliko se uspomena u našim životima nakupilo. Za dom spremni, za starački dom spremni, spremni, vikne on istom žustrinom kao kad je postrojavao svoju 10 hrvatskih vojnika iz sveg grla vičući pozor, baš istim glasom kao što su naši vojnici, hrvatski vojnici iz svega srca i iz duše nam mimohodu klicali domovini vjerni. Da nije bilo tog slučajnog susreta u vrijeme dok još postoji toliko slobode da moj suborac izrazi strepnju, vjerojatno se nikada ne bih sjetio natpisa na ratnoj školskoj ploči. Za doma spremni. Evo,
dragi gledatelji, ja na ovom kanalu pričam priče iz hrvatskog društva i politike i to svakoga bogovetnog dana. Pozdravljam vas do sutra kad se vidimo kao i svaki dan s novom pričom. I za kraj, dragi gledatelji, zapratite Štokajču, pretplatite se na ovaj YouTube kanal.